Pozorište u Zagrebu. Domaćin je dodjele medijske nagrade Večernjakova ruža. 30. Večernjakovu ružu donose vam generalni pokrovitelj Prvo plinarsko društvo i ponosni pokrovitelji Hrvatsko društvo skladatelja ZAMP, Hrvatska elektroprivreda, Hrvatska pošta, Hrvatska lutrija, Odašiljači i veze, OTP banka, Pevex, Podravka, Privredna banka Zagreb, Zvijezda, službeno vozilo Lexus i prijatelj projekta Bagel 1862 Zagreb. Te 1994. netko jako optimističan me pozvao da se okušam u televizijskom poslu. Otprilike nekako u to vrijeme meni su navodno zasluženo udijelili onaj prepoznatljivi tamnoplavi tuljac s diplomom Zagrebačkog sveučilišta. Toga proljeća ispratili smo hrvatski dinar, dočekali smo kunu. Lijepu našu posjetio je Sveti otac Papa. Znaš li tko je ispunio maksimum? Ko? Oliver Žibolj. E, a kad smo kod glazbe, održan je prvi Porin, a na Eurosong smo poslali Tonija Cetinskog. Te iste, 1994. te prvi put je zamirisala Večernjakova ruža. Ako ste zaboravili kako se osim na ruži zabavljalo tih godina, bez brige nećemo vam prepričavati, to bi bilo šteta. Možemo vam pokazati, zabavljalo se ovako. Gospodo, kroz program vas vode Barbara Kolar i Duško Ćurlić. Dobro vam večer, dobra večer Večernjakova ružo, sretan ti 30. rođendan. Dobro večer iz Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Uživo smo u programu Hrvatske radiotelevizije, no međutim, pozdrav večeras ide gledateljima svih televizija i da je pozdrav svim slušateljima svih radijskih postaja.
Dobar večer još jednom, naravno svima vama, draga publiko. Dobar večer, dragi kolege. Nikome večeras neće trebati daljinski upravljač, jer eto, večeras smo svi u istome kadru, na istoj frekvenciji i gosti smo kod istog uvaženog domaćina. Kod najstarije, najutjecajnije i najvažnije medijske nagrade u Hrvatskoj. Tako je, Večernjakova ruža utemeljena je prije 30 godina i od tada onako jedan je dobar motiv, jedan dobar motiv da svi skupa budemo bolji. Večerašnje druženje otvorili smo uz plesnu skupinu Ivone Perkov, a sada je možda i pravi trenutak da otvorimo karte kako će izgledati ovo naše večerašnje druženje. Pretpostavljam da znate kako je u 8 kategorija izdvojeno po petero nominiranih, što osoba, odnosno pojedinaca, što emisija, za koje su onda čitatelji Večernjega lista odlučili tko je bio nekako najbolji u onom svojem fahu kojim se predano bavio tijekom cijele godine. Da, sve ovo što si ispričala postavlja jedno pitanje. Tko ih je u stvari nominirao? Tko? Mi predstavljamo žiri, naravno, i pozdravljamo žiri. Televizijska legenda Ksenija Urličić, doajen radijskog novinarstva Vojo Šiljak, scenograf i autor statue Ivica Propadalo, producent Nikša Bratoš, glumac Dragan Despot, redatelj Dalibor Matanić, znanstvenik Boris Jokić, producent Ivan Lovreček, poduzetnik Saša Cvetojević, te Večernjakovci Maja Car, Ivana Carević, Ana Marija Kronas i Goran Gerovac, na čelu s producenticom Večernjakove ruže Mirjanom Žižić. Zaslužili su ovaj vaš pljesak večeras, težak posao su imali, a kako rođendanovi priliči, večeras će nagrade, odnosno ruže, dodjeljivati svi odreda nekadašnji dobitnici ruže. Pretpostavljam da svi misle da ćemo sada recimo krenuti sa 7. kategorijom, ali čudo veliko, krenut ćemo s prvom. Otkrićemo koja je to radijska emisija godine. Dvije dame imaju čast uručiti ovu nagradu, a ja imam čast ih pozvati na pozornicu. Pozdravimo Mojmiru Pastočić i Mariju Miholjek. Dobar večer svima. Dobar večer svima. Evo, Marija je sa Nove TV, ja sam s RTL-a, ali nije bilo nikakvog problema da se večeras pojavimo pred vama ovdje zajedno kako bi HRT-u digli gledanost. Eto, šta je kolegijalnost? Sigurne smo da kolegijalnosti ne manjka i u radijskim vodama, premda su jedni drugima večeras itekako ozbiljna konkurencija. A znaš da mi je posebno drago što smo dobili radio, jer to ti je bio i moj prvi posao. Je li, Marija, na kojem radiju? Radio Đakovo. Nisam nikad slušala Radio Đakovo, moram iskreno priznati, ali veliki sam fan radija i uvijek sam mislila da je to ono idealni posao, dream job. Zamisli, Marija, da imaš emisiju, ne moraš ići u šminku, ne mora ti niko raditi frizuru, ne moraš cijelu emisiju obsesirati ili ti se ona košulja naherila ili nije. Idemo mi čuti i vidjeti tko večeras sanja Večernjakovu ružu. U kategoriji najbolja radijska emisija godine nominirani su... Dragana mi je Istra. Dragana mi je Istra. Emisija Radio Istre čuva od zaborava bogatu nematerijalnu baštinu Istarskog poluotoka. Gostovanja raznih sudionika koji čuvaju hrvatsko kulturno nasljeđe redovito su dio emisije. Ja sam Robert Moreković, 18. sati subota, a pred vama je Dolce Vita. Dolce Vita. Na Radio Sljemenu donosi lako slušajuće pitke minute, koje subotu čine opuštenijom i zabavnijom. Dolce Vita u vaš vikend donosi bosanovu, swing, bugalu, mambo, ali i recentnu produkciju. Poštovani slušatelji Radio Sljemena, dobro vam večer. Dobrodošli u još jednu emisiju Psiholog i ja. Psiholog i ja. U svakoj emisiji vode se razgovori s inspirativnim psiholozima i psihijatrima koji pomažu da bolje razumijemo sebe, druge i svijet u kojem živimo. Popularnu psihologiju obožavaju slušatelji Radio Sljemena. Ritam srca. Emisija je jedna od rekorderki u domaćem eteru jer se u programu Šibenskog radioritma emitira punih 30 godina. Urednik i voditelj je Antonio Lučić, zaljubljenik u poeziju. Društvo s Antonijom Lučićem. Ritam srca.
Žena zmaj. Žene koje inspiriraju i nadahnjuju i dalje su omiljena tema brojnih slušatelja Laganini FM-a, a sjajan izbor gošći s kojima razgovaraju Saša Buneta i Jedina Pršić iz godine u godinu osigurava im sve veću popularnost. Idemo vidjeti. A večernjakovu ružu dobiva... Čekaj, Marija, ne znam ovo otvoriti. Pusti da ja malo vidim. Mogla si već pete obući. A mogla sam. Radijska emisija godine je... Draga nam je Istra! Čestitke svim nominiranima i posebne čestitke večerašnjim dobitnicima. Bravo! Dobro večer, dragi ljudi. Da budemo u duhu naše emisije Draga nam je Istra, ča reć, ni lako biti prvi. Čestitke prije svega večernjakovoj ruži. Sretni smo što slavimo svi zajedno večeras 30. rođendan večernjakove ruže, što slavimo jedni druge i što slavimo našu publiku. Zbog njih postojimo. Zato hvala večernjaku na nominaciji. Hvala našim dragim slušateljima koji su glasali za nas. Hvala svim skromnim i vrijednim Istrijankama i Istrijanima koji čuvaju našu narodnu baštinu. Neki to čine na tradicionalan način, a neki, poput našeg baby lazanje, na suvremen način. I... I još jedno veliko hvala svim kolegicama i kolegama koje su u ove 33 godine radile na emisiji Draga nam je Istra. Jednoj od njih, Elijani, našoj hrabroj lavici, posvećujemo ovu ružu. Eli, ovo je za tebe. Hvala svima. Čestitke prvim nagrađenima večeras, a mi ostajemo u društvu neupitno najstarijeg medija radija. Ono što je upitno je tko je najnoviji nagrađeni kao najbolja radijska osoba godine. Odgovor na to pitanje daće dvije dame koje su ponovno neupitno zasluženo s ove pozornice odlazile bogatije za večernjakove ruže. Pa ćemo zapljeskati Zdenki Kovačiček i Antoniji Blaće. Dobar večer svima. Dobro večer svima. Lijepi ste jako svi, samo da znate i sa ove strane. Kak je tu lijepo. Jel da? Nije loše. Koliko se ja sjećam, ti si bila prva koja je dobila večernjakovu ružu kao novo lice godine. Je, to istina, to sam tek nedavno saznala i sad razmišljam da nisu znali šta će sa mnom, pa su mi otvorili cijelu jednu novu kategoriju, ali svakako je bilo jako lijepo iznenađenje to dobit. A ja se sjećam da ste vi 2018. godine dobili svoju večernjakovu ružu u kategoriji glazbenih godina i to se lijepo poklopilo sa vašom obljetnicom 60 godina karijere. Mislim da je to za pljesak. Hvala. Da, bilo je to, bilo je to prije par godina. Ali imam ideju. Ajde, neka se otvori jedna nova kategorija. Koja? Za malo starije lice godine. A, za poznato lice godine. Pa može, nemamo ništa protiv, vi ćete malo pričekat. Premladi ste za tu kategoriju. Ne mogu ja dugo čekat. Alo, režija, može brže malo to. Ja se barem mogu nadat možda jednog dana takvoj nagradi. Svakako čast mi je danas baš s vama biti ovdje, Zdenka. I čast mi je biti na ovoj 30. obljetnici večernjakove ruže. I pogotovo, pošto televizija je moja prva ljubav, a radio je druga, reći u kategoriji radijska osoba godine nominirani su... Thank you.
samo nježno i rješavamo se tvojih strahova. Daniel Bilić i Matko Antonović. Njihova emisija Gamad zabavlja i informira u jutarnjem programu Yamata FM. Uvijek aktualni sjajno spajaju glazbene trendove s društvenim temama koje obrađuju. Stop! Stop! Bravo, Bilić! Miljenko Cvitković Minja. Miljenko Cvitković Minja. Omiljeni glas Radio Sljemena u emisijama Konički trač, Kaj vas žulja, Partitura, Ono nešto i U trendingu. U sve to ljudima je možda i najdraži kao reporter. Uvijek na pravom mjestu u pravo vrijeme. Pjevačica, novinarka, umjetnica. Kristina Iveković, Medulin FM. U programu radija Medulin FM pokriva sve teme od interesa zajednice u rasponu od političkih do dječjih tema, te ih prezentira na zabavan i slušateljima zanimljiv način. Nadam da doperem do publike i da publika želi čuti ono što imam za reći. 30 sati i 4 minute, vrijeme je za Davida. Dobar dan. Renata Belc-Krog, voditeljicu, urednicu i novinarku, dugogodišnju radijsku profesionalku, slušamo na valovima Radio Tvornice. Živi i diše radio, godinama ima brojnu i vjernu publiku. Ok, ljudi, hvala vam. Do slušanja. Dinko Putrić, radijski DJ ove godine slavi 30 godina karijere. Od 2022. godine slušamo ga na Laganini FM-u svakog radnog dana od 14 do 18, te u soundtracku emisije o filmskoj glazbi. Ovdje uz radio, uz mikrofon, uz Laganini, s nešto malo brada. Ajmo ono tremu, dramu napraviti. A večernji nagovor u kategoriji radijska osoba godine. Osvaja! Dobiva! Miljenko Cvitković Milja! Uvijek sve ja molam. Hvala. Uvijek sve ja moram. Dakle, čestitke za početak Večernjaku na 30. dodjeli nagrada Večernjakova ruža. Hvala Hrvatskoj televiziji što me predložila, žiriju što me nominirao, publici što me izabrala, slušateljima što me slušaju, suprugi i curama doma što me trpe, vama na podršci i aplauzu. Živjeli, nema se tu puno što za reći. Sve čestitke od srca, dragog mu kolegi Miljenku Cvitkoviću Minji, na ovoj Večernjakovoj ruži. Lijepo je večeras dobiti ružu na ovoj jubilarnoj 30. dodjeli. A pogled ovdje u Hrvatsko narodno kazalište kaže da su ovdje mnoge generacije medijskih djelatnika. Naravno, i onih mladih koji tek zauzimaju svoje mjesto na glazbenoj sceni. Jedna od njih je nominirana za novo lice godine. Na scenu nam dolazi Lorena. Što hoćeš
Hrabrost je energija koja pokreće Hrvatsku. HEP, više od struje. Doktore, jel imaš šta novo? Kako smo? Fenomenalno. A bit ćeš i ti čim isprobaš novu cash out opciju. Ponekad nije dobro čekati kraj događaja. Preuzmi kontrolu nad svojim dobitkom. Tvoja taktika, tvoja pobjeda. Crobet, sve je u igri. Večernji list bez sumnje je iznimno utjecajan medij na svim platformama na kojima djeluje i upravo stoga prije 3 godine uvedena je nagrada za postignuća u digitalnome svijetu. E sad, tko je ostavio najdublji trag u internetskom beskraju tijekom prošle godine, otkriće vam Jelena Pajić-Čuliberg i Vedran Car. Dragi ljudi, dobro večer. Dobro večer. Drago nam je jako izuzetno što možemo najaviti ovu kategoriju. Postoji mnogo ljudi koji su skeptični prema onome što se emitira i pušta u svijet putem interneta. Da, kao ništa to. Da, 0 bodova. Međutim, ima puno jako dragih, kreativnih i pametnih ljudi koji rade odlične stvari i koji pokazuju svu svoju moć upravo tamo. Pa recimo, 5 mojih najboljih prijatelja radi upravo na digitalnim medijima. Bravo. 3 od njih su aplikacije, smijeh. Dobro. A gledaj, prijatelj. Naći ćemo biće bolje, biće bolje. Da. U kategoriji digitalna ruža nominirani su... A da to nitko od nas nije znao. Explora. Pokrenuta je 2004. na HRT Radio Puli, a osim u formi radijske emisije, sada se svaki tjedan plasira kao radijski podcast na svim relevantnim platformama i kao video podcast na YouTube-u. Space Guard danas se zove International Asteroid Warning. Podcast Inkubator. Jedan je od najpoznatijih podcasta čiji poziv nitko ne odbija, jer se uvijek vode strastvene rasprave o aktualnim temama. Za sebe kažu da su nezavisni i mogu si priuštiti govoriti iz ljubavi. Špica. Multimedijalna emisija uživo se emitira na HR2 i video streamom na društvenim mrežama, a brojnu publiku i slušatelje uveseljavaju akademski glumac Miro Čabraja i njegovi gosti. Ida Prester. Glazbenica i voditeljica, neumorna u borbi protiv nepravde, putem društvenih mreža s udruženjem Arterari pokrenula je hvale vrijednu kampanju Štit, usmjerenu na sve veći problem nasilja nad ženama. Naši tijela, hej, stižu oblaci, oluja dola. Nije ti ovo moj pas kao, ne znam ti ja. Ljudi, ovoj dečko ne skuplja... Videobox. Humoristična serija koja prati priču trojice prijatelja u ranim 20-ima. Nastala je iz strasti prema stvaranju nečeg novog i drukčijeg. A kanal na YouTube-u ima ukupno 164.000 pregleda. Sa dobrim ljudima okružen kojima je stalo do tebe. Ok, dogovorili smo se da ćemo ovo zajedno otvoriti. Međuradijska suradnja. Ok. A Večernjakovu ružu osvaja... 3-4 sat... Explora! Hvala svima na poticajnom pljesku. Hvala Radio Puli i HRT-u što su mi omogućili da jednom tjedno, sat vremena, budem na manje od metra sa Koradom Korlevićem. Čovjekom
znanstvenikom, edukatorom koji širi nevjerojatnu energiju i koju mi svakoga utorka pokušavamo ili barem djelić od svega toga prenijeti na slušatelje već 20 godina, a evo već 9 ili 10 mjeseci ili 11 na gledatelje. Hvala uredniku, glavnom uredniku Radio Pule, Brunu Krajcaru, što nas je predložio. Hvala glavnoj urednici Hrvatskog radija, Elijani Čandrlić, što nam je omogućila i poduprla ovu našu inicijativu i bez čije svesrdne pomoći nikad ne bi bili završili pred kamerama. Hvala svim našim slušateljima, gledateljima i veliki pozdrav svim našim eksplorijancima. Hvala lijepo. Jedan od razloga zašto je Večernjakova ruža utemeljena prije 30 godina je da bilježi povijest. I uistinu povijest Večernjakove ruže je i povijest medija u Hrvatskoj. No, taj svijet gleda i u budućnost, u one koji dolaze. Uskoro ćemo saznati tko je novo lice godine. A otkriće nam to već dugo znana lica. Saša Kopljar i Mislav Togonao. Dobro večer svima. Dobro večer svima. Lijepo je vidjeti tolika poznata lica u publici, dragi kolegice i kolege. A evo nama dvojici je pripala čast i zadovoljstvo da vam odamo tajnu koje je novo lice godine. Novo lice godine. Nije kategorija lice s nove TV. Wishful thinking nije. Pokušao sam. Nije, ali da je sumnju da bi je dobio. I sjećate vremena kad smo mi bili mladi, kad smo bili puni elana, kad smo bili puni energije života, kad smo bili nova lica? Ne sjećam se iskreno. Da. Ali, na tragu od ovog prijedloga od malo prije, da se ruža dodjeljuje u kategoriji staro lice ili najstarije lice, Joža Manolić ovih dana, ako ne i danas, slavi 104. rođendan. Bravo, Joža. Ako, ponavljam, ako slučajno jednog dana Joža ne bude više s nama, onda imamo velike šanse dobiti tu nagradu. Vratimo se mi na naš posao. U kategoriji novo lice nominirani su. Moja mater i njezin brat, moj ujac Boško, bili u Domagoj Ivanković. Bili su kapli, mladi Vinkovčanin slovi za jednog od najvećih mladih glumačkih talenata. Gledatelj je osvojio ulogom simpatičnog Josipa Kvasine u seriji Kumovi Nove TV. Šta se onda dogodilo? Na šta misliš? Prvo su se ovako klali. Lorena. Koliko publika voli Loreninu glazbu, najbolje pokazuje podatak da je njezina pjesma Jel moguće bila u trendingu na YouTube-u. Uz to, koncert Eros Ramazzottija u Pulskoj areni otvorila je upravo ona. Vidim kako će mi ova pezetnjakuša ukrat sve prijatelje. Katja Matković. Sa samo 11 godina postala je velika glumačka nada, koja je publiku osvojila ulogom emotivne i duhovite glavne protagonistice filma Dnevnik Pauline P. Što je ja mrzim! Lovro Juraga. Mladi glumac svoj glumački talent dokazao u predstavama Don Juan i Ubojstvo, a da posjeduje i glazbeni talent pokazao je u šou Zvijezde pjevaju, u kojem je pobjedio. Mijač. Suradnjom s Hilsonom Mandelom na pjesmi NLO osvojila je radijski eter i YouTube trending, te zaslužila nominaciju za Porin u kategoriji za najboljeg novog izvođača. Pjesmama koje su uslijedile potvrdila je svoj glazbeni potencijal.
ispod iščekivanja. Novo lice godine. Mijač! Stvarno nisam očekivala, ali stvarno. Ništa, želim se, ne znam uopće što da kažem. Uglavnom, želim se zahvaliti apsolutno svima u žiriju što su me nominirali, što su pratili moj rad i ono rekli ovo je vrijedno nominacije. Zatim stvarno hvala apsolutno. Sada se mogu napokon javno zahvaliti svim slušateljima i svim ljudima koji me podržavaju, koji su glasali, zbog njih mogu živjeti svoje snove. I stvarno sam eto najzahvalnija na svijetu da sam ovdje s vama danas u HNK. Hvala mojoj JEM obitelji, hvala mojoj pravoj obitelji i hvala, najviše moram spomenuti, producenta Lokruma. Molim jedan pljesak za Lokruma. Najbolji producent i stvarno sam sretna što se imam priliku s tobom razvijati kao glazbenik. Neću stati na novom licu, želim izgraditi jednu dugačku i kvalitetnu glazbenu karijeru i drago mi je to da mi je ovo neka potvrda da idem u dobrom smjeru. Hvala vam puno svima. Čestitke Mijač, dame i gospodo, pratite prijenos svečane dodjele 30. Večernjakove ruže iz Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Večeras smo ovdje u društvu nominiranih, s nekima od njih pravo nam je zadovoljstvo i zapjevati. Dama koja slijedi definitivno je jedna od njih. Nominirana je u kategoriji najboljeg glazbenog izvođača, a njezine hitove sigurno itekako dobro poznajete. Vesna Pisarović. Bez malo srama.
jer nisi nikad nikog tako volio. Ne mogu, ja više ne mogu ni suzu pustiti. Što mi to radiš, Bože, snage mi daj, bar da te mogu mrziti. Ne mogu, ja više ne mogu ni suzu pustiti. Što mi to radiš, Bože, snage mi daj, bar da te mogu mrziti. A glumim, glumim da, da mi kiša ne smeta. Glumim da toplo mi je, ako Santa leda sam. Bravo za našu Vesnu Pisarovića. Znam da će se mnoge moje kolegice i kolege s televizije složiti da je svijet televizije brz, ali priznajmo si to, i prilično nemilosrdan. Naime, traješ onoliko koliko te gledatelji vole, koliko te žele, a u nekim slučajevima i koliko te dugo i trpe. E sada, kome su oni iskazali svoje povjerenje i rekli da zaslužuje ružu za TV osobu godine? To će nam reći Sanja Doležal i Enis Bešlagić. Dobro večer. Dobro večer. Nema blesimetra. Ja, nema ništa, nema spremljeno, moraš sve iz glave izmišljati. Uglavnom, onaj, slušao sam ja ko je šta prijavljivao, ja sam samo vidio Sanju duša, draga, to vam moram pokazati, zvijem. Nećeš valjda. Oće ipak. Presvukla se ona, razumiješ? Jer ovi iz Zagreba valjda sad žive na Mrežnici. Absolutno. I njima je još zima. Da, ona to kupila pa da se prenosi. Ja mislim da će me dame razumijet. Tako, naravno. A, vidi, neko ostavlja kaputa, neko i čizme. Dobro. U svakom slučaju ovdje smo kako bi proglasili tko je osoba godine. A nominirani osoba godine, zašto? TV osoba. A TV, lice? Da. Ja, a samo da, ja sam večeras zaista imam premijeru u Sofiji, u Bugarskoj, i ja sam imao dva izbora, da večeras budem ovdje ili u Sofiji. Izabrao sam naravno da budem u Sofiji, kao što vidite. To mi je ispričao malo prije i rekao je, sad mi je žao. Niko mi ne vidio. Ali kad je mene vidio, mu je žao. Ti znam. Za TV osobu godine nominirani su... Političari i vješto izbjegavaju odgovore, ali mi... Sabina Tandara-Knezović, izuzetno profesionalna reporterka Nove TV, od čijih pitanja zaziru mnogi političari. Poznata je po tome što za nju ne postoje nedopuštena pitanja, kad je riječ o izvještavanju javnosti. Jer moja misija nije njihova popularnost, nego istina o onome što čini. Aleksandar Stanković. Njegova emisija Nedjeljom u 2 na Hrvatskoj televiziji jedna je od najkomentiranijih na medijskom nebu, a prošle godine snimio i nove epizode serijala Vjetar u kosi. Dobar dan i dobrodošli, ja sam Damira Gregoret. Damira Gregoret. Uzdanica RTL-ova informativnog programa gledateljima je postala omiljeno TV lice, jer je u izvještavanju konkretna, britka i direktna, a istodobno pristojno inzistira na svakom odgovoru. Dobar večer i dobrodošli u zadnju predizbornu emisiju RTL-a uoči lokalnih izbora. Dragi gledatelji, dobar vam dan. 16. sati, ja sam Domagoj Novokmet. Domagoj Novokmet. Urednik i voditelj uživa veliko povjerenje gledatelja, svakodnevno uređujući i vodeći Dnevnik, N1 studio uživo i Newsroom, te prateći na terenu sve najvažnije političke događaje i teme. Zove za svaki slučaj HGSS. Martina Validžić.
Dugogodišnja HTV-ova novinarka zablistala je prošle godine serijalom Sretni gradovi, koji je već nakon prve epizode podjednako osvojio gledatelje i TV kritičare. Sretni gradovi na Prvom. A večernjakovu ružu za TV osobu godine dobila je ili dobio je... Hoćeš naučiti? Može. Ne, mislim da ja pročitam. Ajde. Može. Sabina Tandara Knezović. Bože, što sam nervozna. Kad su me moji večernjakovci pitali, dragi, kome bi ju posvetila, rekla sam sama sebi. 18 godina mukotrpnog rada. Svi koji su u novinarstvu znaju šta je to. Ali ne bi bila fair kad ne bi rekla da je iza mene moja Nova TV, na kojoj sam 18 godina, dakle, doživjela sam profesionalnu punoljetnost. Moj tim ljudi, jedan ogroman tim ljudi, od snimatelja, montažera, producenata, mojih cura iz PR-a, mojih cura iz šminke, moj Friščić, moja redakcija koja je ovdje sad sa mnom i koja navija, gleda pred televizijom, moji urednici, moja Ksenija, moj Branimir, moja Željka koja nema društvene mreže gdje me nije objavila, moja Ivančić, žena koja me 18 godina profesionalno gradi, koja je izvukla na površinu ovu bičaru koju gledate. Puno hvala svima mojim prijateljicama, dragima, od djetinjstva do fakulteta, a najviše mojoj obitelji, mojim Knezovićima, mom bratu i mojim roditeljima, koji su moj stup i moj bedem. Beskonačna ljubav, beskonačna podrška i bez njih ne bi bila danas ovo što jesam. I za kraj, moje dvije najveće ljubavi, moja Andrija i moja Katija, koji sad navijaju za mene i znam da su sretni zbog mene. Najviše vas volim i Katija, ljubavi moja, nađi mjesto gdje ćemo staviti ovu ružu. Večernji, dragi, sretan vam ročka, sretne tri banke. I Klariću, ne znam di si, jel mogu iduće godine konačno u miru prati dodjelu? Hvala svima. Sve čestitke kolegici Sabini Tandari Knezović, a često smo Barbara i ja baš na ovoj sceni govorili o prolaznosti vremena. Pamtimo one lijepe trenutke, ali pamtimo onaj tren kad vrijeme jednostavno stane. O gospodinu koji je definitivno zlatnim slovima ispisivao povijest televizije u Hrvatskoj, a koji nas je prošle godine napustio, govorit će nam večeras urednik zabavnog programa Hrvatske televizije Mario Sedmak i glavni urednik Večernjeg lista Dražen Klarić. Dobro večer. Drago mi da se vidimo opet na 30. večernjakovoj ruži. I moram vam priznati da sam jako emotivan večeras, jako emotivan zato što naradu za životno djelo koju mi na večernjakovoj ruži dodjeljujemo svako pet godina, ove godine će dobiti čovjek koji je generacije ovdje nas učio, koji nam je bio mentor, koji je stvarao televiziju, koji je bio pojam televizije, čovjek širokih pogleda, široke sivričke duše, čovjek koji je prije 5 godina na ovoj pozornici ovdje stajao s menom, kada smo još jednom velikanu, Oliveru Mlakaru, dodijelili naradu za životno djelo. Dame i gospodo, molim vas da svi ustanete i za početak samo zaplješćete jednom i jedinom Miru Liliću.
Hvala vam. Dopustite da ne govorim svojim riječima o svom kolegi, prijatelju Miri Liliću, već da prenesem ono što je govorio on sam. A Miro je govorio ovako. Cijela moja životna filozofija glasi: družite se ljudi, volite se, svađajte se, vodite ljubav, radite što god, samo se družite. Budite jači od boli, pobjedite crne misli, pobjegnite od problema. Volite, ljubite, darujte, praštajte. Ako nećete sad, popravnog nema, jer život je jedna jedina premijera koja nema reprizu, to je jedina emisija koja se više nikad neće ponoviti. I za kraj svoje izjave, intervjue, volio je život, volio je društvo, ali je uvijek isticao da najviše voli svoju kćer Mateju i svoju suprugu Pupu. I Pupa i Mateja su večeras ovdje s nama. Mateja, pozivam te da u ime svog oca preuzmeš ovu naradu za životno djelo. Evo, hvala svima. Hvala Draženu, hvala Večernjem listu. Neka ova ruža bude simbol jedinstvenosti i autentičnosti, kao što to bojmio moj tata. Nadam se da će plamen života i dalje živjeti u svima nama kojima je on obogatio i ispunio život, a takvih je zaista mnogo. Vjerujem da oni koje je to zadužio će nastaviti njegov put, a brojna djela koje je ostavio iza sebe neka ostanu tu kao stalan podsjetnik. Hvala vam. Ne puštaj! Ajmo, samo jako! Drži mirno, nemoj treskat, tak, op, op, bravo, to! Polako ste, vi. Ovako moš. Mreža od 300 paketomata u Hrvatskoj znači dostavu u vrijeme kada tebi odgovara. Bez čekanja dostavljača i bez čekanja u redu. Odaberi paket 24 i šalji dalje. U svijetu novih tehnoloških standarda omogućujemo platforme za modernu budućnost. Put je drugačiji. Cilj je uvijek isti. OTP banka. Može i drugačije. Uz Pelix Club i Pelix Partner kartice tako lako je platiti manje. Iskoristi brojne pogodnosti, promocije i povoljnije uvjete kupovine i uštedi. Jer tako lako je uštedjeti. Pelix! Sve ima bolji okus. Sve geto. Naći pravu mjeru i paziti baš na svaki detalj. Nikad stati i od svih u svakom trenutku tražiti maksimum. Zato je takva i moja kartica. Premium Visa kartica. Samo u grupi Privredne banke Zagreb. Ponekad treba dati 120% i dobro znati kada ekipu prodrmati i pokušati preokrenuti stvari na terenu i napraviti sve da stvari klize i idu kao podmazane. Zvijezda za taktiku po mom ukusu.
Puno je dirljivih trenutaka večeras u Hrvatskom narodnom kazalištu. Pratite naravno dodjelu 30. večernjakove ruže. Vjerujem da smo nekako svi ovdje večeras ujedinjeni u ideji da ih doživi barem 100. Pa onda nekako u tome duhu, u klavirsku pratnju Filipa Đuda, u jednu prekrasnu molitvu povešće nas naša božanstvena Nina Badrić. Snage da nastavim i kao da je pjesmi kraj. Lagano se topi i nestaje i moje pjesme više nisu ljubavne. Gubim vjeru, a ona mi je sve. I onda svane novi dan i ja se zaljubim u ovo nebo iznad nas i sunce što se smiješi ko kad majka oprašta djeci što su bila nestašna. Ma kaži kako dalje, kad se nebo zamrači, kad se stisnu oblaci, ma kad se sunce ne vidi. Kaži kako dalje, riječi prestane, kad se dalje ne može, kad se natrag više ne može. Tako malo vremena nam ostaje, kada stisnu godine. Bez ljubavi sve prestaje. Mama, zar si lagala kad si govorila da dobro uvijek pobjeđuje? I kada ne znaš kojim putem treba, putem ljubavi, i da smo ispred Boga isti svi. Ma kaži kako dalje, kad se sunce ne vidi. Ma kaži kako dalje, kad se riječi istroše, kad se natrag, kad se natrag više ne može. Tako malo vremena nam ostaje, kada stisnu godine. Bez ljubavi sve prestaje. Bez ljubavi sve prestaje. Bravo za divnu Ninu Badrić, bravo za ovu prekrasnu izvedbu molitve.
Većina nas ovdje dolazi iz svijeta medija, međutim ovdje smo na daskama koje život znači u ovom predivnom ambijentu Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu. Stoga je i primjereno dodijeliti ružu najboljem glumačkom ostvarenju u prošloj godini. S one strane, bare kao uvod, javlja nam se čovjek koji je osvojio najviše ruža u povijesti. Čak 8. Dame i gospodo, Goran Višnjić. Dobar večer svima. Puno pozdrava dragim gledateljima Hrvatske radio televizije, svim mojim kolegicama, kolegama, nominiranima. Ja sam stvarno imao najbolju namjeru pojaviti se večeras u Hrvatskom narodnom kazalištu. Lijep sam se s kockom sredio, dotjerao, ali put me nanio negdje drugo. No, zahvaljujući gospodinu Elon Musku, najmodernijoj Starlink tehnologiji, imamo direktnu vezu sa Zagrebom. Prema tome, da ne odugovlačimo, nominirani za najbolje glumačko ostvarenje godine 2024. su... Živko Anočić. U filmu Escort pokojnog redatelja Lukasa Nole sjajno je odigrao glavnu ulogu biznismena, čiji se život urušava nakon što mu u hotelskoj sobi premine prostitutka. Hoćeš popit nešto? Kolu od ima. Nemoj, moram tešti. Tihana Lazović i Slavko Sobin. U filmu Samo kad se smijem, Vanje Juranić, inspiriranom slučajem Ane Magaš, koji progovara o mučnim slojevima obiteljskog nasilja. Glavne uloge moćno i suvereno odigrali su Tihana i Slavko. Krešimir Mikić. Majstralno je u Sedmom nebu redateljice Jasne Nanut odigrao lik Ninoslava Radmana, čovjeka s previše žena i premalo vremena, koji je hodajući recept za katastrofu. Moram ti nešto reći. Da te upoznam. Goran Navojec. Uloga inspektora Mungosa u Kulenovićevu filmu Smrt djevojčice sa žigicama bio je veliki izazov za glumca, koji je pokazao da je dorastao i ovom izazovu, te da se uvijek savršeno uvuče u karakter lika koji glumi. Marija Škaričić. U filmu Tragovi hrvatskom kandidatu za Oscara, ulogom znanstvenice Ane, posljednje članice nekada brojne obitelji, Marija je ponovno podsjetila zašto je smatramo jednom od najboljih domaćih glumica. I do not think that they will sing to me. I have seen them riding seaward. Wow! Koja fenomenalna konkurencija. Genijalne, fantastične uloge. A među njima neka draga i poznata lica. No, koverta nije kod mene. Znam kod koga je. Dame i gospodo, Goran Bogdan. Ovako ću ja kad narastem sa plaže. Večernjakovu ružu, trebao sam prvo reći pa otvoriti, Večernjakovu ružu za glumačko ostvarenje godine dobivaju Tihana Lazović i Slavko Sobić. Biti ovdje mene ili Gogi Bogdanu, Slavko. A šta, ja guštam tu. Hvala žiriju, hvala publici koja glasava za nas. Sad smo dobili već nekoliko ovih nagrada. Mislim, ne da se hvalimo, nego sam htio reći. Dosta ih je od publike. Radili smo film koji zbilja je za publiku i da ojača publiku. I onda nam je drago da je i dopro do publike. Hvala Vanji što je imala hrabrosti da ispriča ovu priču. Ovo je jako važna tema.
I nekako je umjetnost ovdje i svi smo mi ovdje da progovaramo o demonima našeg društva, a svakako jedan od demona je zlostavljanje u obitelji i zlostavljanje nad ženama, tako da se nadam da ako već ne mijenjamo svijet, makar da mijenjamo pojedince. Hvala vam na nagradi. A meni je rekla da se nije pripremila za govor. Hvala kolegama, hvala svima iza kamere i hvala našoj divnoj Zinki koja nam radi PR cijelo ovo vrijeme. Hvala svima. Tamo. Hvala Goranu i Goranu, čestitke Tihani i Slavku, a pred nama je još jedna sjajna kategorija, glazbenik godine. Dodijelit će ju dvojica mladića koji doduše još uvijek nisu osvojili svoje večernjakove ruže, ali su zato itekako obilježili emisiju koja se tim ružama okitila. Pobjednici dviju posljednjih sezona šova The Voice. Vinko Čemeraš i Martin Kosovec. Dobro večer. Dobro večer svima koji ste ovdje i svima koji nas gledaju preko malih ekrana. Evo, drago nam je da imamo tu čast izručiti tako jednu prestižnu nagradu kao što je Večernjakova ruža i čestitati 30. rođendan. I evo, drago nam je, a imamo imamo par savjeta koje smo dobili od starijih kolega, kako bi mogli uspjeti u muzičkoj industriji. Pa tako, prvi savjet ću ja. Prvi navodni savjet koji nam je rečen, da budemo toliko dobri da nas drugi ne bi mogli ignorirati. Drugi savjet bi bio, koji mi je odzvonio u glavi, riskiraj, jer ako ne riskiraš ništa, ne riskiraš sve. Riskiraš sve. Bar znam na smijet. A treći savjet, zbog kojeg bi ja mogao dobiti po lampi malo, je nikad, ali nikad ne objavljuj album u istoj godini kad ga objavi Džiboni. Dobro je. U kategoriji glazbene godine nominirani su Vesna Pisarović. Prije gotovo dva desetljeća napravila je zaokret u karijeri i odselila se iz Hrvatske. Ipak njezina popularnost nije izbljedila, a koncertom u Ciboni i brojnim drugim nastupima napravila je najbolji mogući povratak na scenu. Grše. Reper koji se publici predstavio 2019. godine debitantskim albumom Tilurium, prošle je godine eksplodirao. Postao je prvi domaći glazbenik koji se našao na prvom mjestu Billboardove ljestvice za Hrvatsku i rekordno se tamo zadržao. Milijunski pregledi njegovih singlova uobičajena su stvar. Doris Dragović. Vlasnica je jednog od najljepših vokala hrvatske glazbene scene. Rasprodala je dvije arene Zagreb i ponovno dokazala da ni nakon 4 desetljeća karijere ne silazi s vrha. Late 3. Članovi riječke rock grupe predstavljali su Hrvatsku na Euroviziji u Liverpoolu, u kojem su bili prave zvijezde zahvaljujući pjesmi Mama Šč, a onda su na Šalati u rujnu za vjernu publiku priredili vrhunski rock spektakl. Džiboni. S dva velika koncerta u Areni Zagreb, splitski glazbeni čarobnjak proslavio je 35 godina karijere i svojim vjernim obožavateljima priuštio nezaboravan glazbeni doživljaj. Ali je bilo lijepo. A
A dobitnik ove prestižne nagrade ovogodišnji je... Džiboni. Džiboni. Prije svega, Džibo vas sve zaista pozdravlja. Naime, on je trenutno u nekoj virozi, pa je odlučio to zadržati za sebe, a ne podijeliti s vama ovdje. Inače, dakle, ja bih prije svega želio zaista čestitati svim nominiranim u ovoj i ostalim kategorijama. To su sve ljudi koji su pokazali zavidan nivo izvrsnosti prošle godine. Naravno, čestitke i dobitnicima. Čestitke Večernjaku na tome što 30 godina održava jednu tradiciju koja nijednog trenutka nije devalvirala, nego podržavamo najbolje iz prošle godine. I zahvaliti svima koji su glasali bez obzira za koga, jer njihov glas je omogućio da ljudi koji se nečim bave javno, bar za trenutak osjete još malo ponosa na ono što su radili. Hvala. Dodjela Večernjakovih ruža uvijek je borba čitatelja, slušatelja i gledatelja oko toga čiji je favorit najbolji. Ipak oko jednoga čini se da smo svi ujedinjeni. Apsolutno, ali ne samo mi, nego kako stvari stoje izgleda da je zaludio čitavu Europu. Imamo velika očekivanja od njega u svibnju tamo u Švedskoj. Misliš da je pravi trenutak da čuje rečenicu koju nikad nije? Odi u taj Malme, pometi konkurenciju i dovedi nam Eurosong u Hrvatsku. Baby lasagna! Thank you.
I eto, Barbara draga, ostala nam je još samo jedna kategorija. Nakon ovog vatrenog nastupa. Da, svi znamo koliko truda, koliko odricanja, koliko zajedništva treba da bi nastala jedna dobra televizijska emisija. A onda je još i pitanje, hoće li se ta emisija ljudima svidjeti? E pa, koja se emisija najviše svidjela onima zbog kojima se emisije uopće rade? Otkriće nam dvije Pečernjakovim ružama, naravno, ovjenčane sjajne glumice Nina Violić i Bojana Gregorić-Vejzović. Dobro večer, poštovanje. Kao prvo čestitke svim nominiranima. Ovo je zadnja kategorija. Ajmo štediti vrijeme za Tulum. Ha? Za after party. After se sprema gore. No. Već smo malo probale. Catering je sjajan. I jako mi je drago što ste došli u Hrvatsko narodno kazalište. I svima vam želimo, i Bojči i ja, da dobijete Večernjakove ruže. Svi ste zaslužili. Apsolutno. Timski rad, dakle, TV emisija godine. Nominirani su. Betonski spavači. Dokumentarna serija HRT-a o modernističkoj arhitekturi bivše države podsjetnik je na važnost brige o javnom interesu, racionalnom raspolaganju resursima i uvažavanju kulturnih dosega bliske povijesti. Dosje Jarak. Dokumentarni serijal RTL-a u kojem voditelj i novinar Andrija Jarak tematizira najveće zločine novije hrvatske povijesti. Bacio je novo svjetlo na neke stare slučajeve, a pred kameru su neki sugovornici stali prvi put. Na sceni je ponovno jedan od najjačih kvizaških timova na svijetu. Super potjera. Svojevrsna ekstenzija Potjere od prve epizode prikovala gledatelje HTV-a za ekrane. U Super Potjeri loci su okupljeni u fantastičan tim u kojem svih petero rade kao jedan, a svaka emisija nudi novu dozu adrenalina. Astrid Lindgren. Selma Lagerlof. Na posao. Masterchef. Kroz svjetski poznati zabavni show koji se emitira na Novoj TV. Natjecatelje i gledatelje vodili su njegovi mentori, poznati šefovi Damir Tomljanović, Melkior Bašić i Stjepan Vukadin. The Voice. Najozbiljnije televizijsko pjevačko natjecanje i ove godine donijelo pregršt talentiranih glazbenika i glazbenica, ali i golemu dozu odlične zabave u sjajne mentore Vanu, Davora Gopca, Damira Urbana i Dinu Jelusića. Super potjera. Dobro večer svima, ja sam urednik Super Potjera Igor Grković, evo. Odlična je stvar da smo dobili, nisam vičan nekakvim pretjeranim govorancijama i tako dalje, imam iza sebe ljude koji to puno bolje rade. Zahvalio bih čitavoj svojoj ekipi, evo i našim obiteljima koji su često trpjeli kad bi došli doma nakon snimanja, razmišljali, vrtili u glavi razno razne stvari koje su se tog dana dogodile i to je to za sad. Evo, svako da kaže nešto.
napokon osveta Šmokljana. Hvala svim gledateljima, a ima ih stvarno od onih u pelenama do onih u drugim pelenama. Hvala. Ja bih prije svega htio zahvaliti i našim kolegi Dejanu Kotigi koji trenutno nije ovdje s nama, odabrao je ne doći i to je, zato je omogućio nama da svi stanemo na ovu pozornicu. Hvala svima koji su glasovali za nas i koji nas redovno gledaju. Ovo je još jedna nadogradnja potjere i rezultat dugogodišnjeg rada. Ja bih samo htio zahvaliti svima koji još uvijek drže do znanja i smatraju da se znanje i dalje vrijedi nagraditi. Hvala vam svima. Ja ću samo na kraju reći da zahvaljujem da kako Večernjem listu, gledateljima i čitateljima. Prošla nedjelja je bila prva emisija, gledalo ih je oko 500.000 ljudi. Drago mi je da je Super Potjera već nakon prve sezone izazvala već takve reakcije. I još uvijek držim, što se tiče kvizova, HTV prvi. Večernji list, sretan ti rođendan, čestitke svim nominiranima, ljudi, divni ste, zaslužili ste svaku nagradu, volim vas sve, pogotovo Tomu, Nou i Jakova. Dragi naši gledatelji, slušatelji, draga naša publika ovdje u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, hvala vam što ste bili na 30. rođendanu Večernjakove ruže. Bilo nam je lijepo s vama. Čestitke naravno još jednom svim nagrađenima, čestitke svim nominiranima, čestitke svim onima koji će tek biti nominirani, čestitke svima koji rade ove sve prekrasne, ali ne tako rijetko i odgovorne, a i teške poslove. Hvala vam u ime našeg domaćina Večernjeg lista i u ime Hrvatske radiotelevizije. Ugodna vam večer i nek vam proljeće zamiriše na ruže. Tridesetu Večernjakovu ružu pratili ste uz generalnog pokrovitelja Prvo plinarsko društvo i ponosne pokrovitelje Hrvatsko društvo skladatelja ZAMP, Hrvatska elektroprivreda, Hrvatska pošta, Hrvatska lutrija, Odašiljači i veze, OTP banka, Pevex, Podravka, Privredna banka Zagreb, Zvijezda, službeno vozilo Lexus i prijatelj projekta Badel 1862 Zagreb.